Pa cijene se kreću okolo 50 evo sad kuna, pa vidit ćemo kako će krenu. Pošlo je nešto, pa sad vidit ćemo kasnije kako će krenu. Ako bude treba, snizit ćemo i pa samo da se riješi. Domaće cvijeće nije kupljeno, pa koliko se uzme, uzme. Eto. Gospar Nikša i gospođa Ane svoje su cvjetne aranžmane danas došli prodati na Gruškoj placi. Ističu prodaja dobro ide, a cvijeće je domaće iz vrta. Izmučili smo se malo za napraviti aranžmane, ali što se tiče svega, mislim, nije cvijeće kupljeno. Domaće, evo, pupci lijepo zatvoreni, tako da... Hoćete li sutra biti tu ako se danas... Nemam namjeru, ako ostane što aranžmana, možda i dođem, eto, nemam namjeru. Nismo mi tega puno posadili, tako da... Moje cvijeće iz vrta i tako, to je ovo baš prikladno. Nije ništa posebno, nije nešto veliko, nego onako naj... Prosječenje i evo cijena se kreće od 50 pa do 70 kuna. Evo, koje je ovo cvijeće? Ovo su male krizanteme isto, sve su to u bojama razne. Evo. Imate ovdje, vidim, i križ i još neke slične aranžmane. Jes, to radi moja unuka, jes, to vam je ovako malo zahtjevan posao jer svaki cvjetić treba iglicu. I svaki cvjetić se posebno može, to može samo onaj koji ima živce i volju da tako nešto napravi. Osim na Gruškoj placi, raznolika ponuda cvjetnih aranžmana bila je i u parku Luje Šoletića. Standardno isto svake godine, to je tu neđe. Uglavnom je to tu isto. Onaj ko kupuje, njemu je skupo, nama koji prodamo jeftino. Tako. Evo, koje su cijene, što vi nudite? Ma evo, ima tu nekih aranžmana po 60-70 kuna. Ima neke korpica, isto 80, ovi velike aranžmani, ovako 150 kuna i tako, to je to. A svakako je lošije nego prošle godine i po količini cvijeća i po mušterijama koje kupuju. A cijene su tu od prošle godine potpuno iste. Tu kreću se 10 kuna gore, 10 kuna dole i tako. I dok neki ističu kako je prošle godine bila bolja ponuda, neki su s ovom isto zadovoljni. Pa čini mi se da ima više ponude nego prošle godine, da. Veća je ponuda i pristupačne su cijene. Da je prošle godine bilo nekako više. Ove godine je malo slabije, jeli? Malo je slabije za mene. A cijene? Pa onako, za nekoga dobro, za nekoga loše, ne znam što da vam rečem. Od tamo sam došla, upravo sam stigla, pa ću vidjeti. Pa tu su vam cijene, isto kao i lani. Ipak na kraju dana svatko je uspio naći neki aranžman po pristupačnim cijenama.